Dobar dan, djeco, i dobrodošli u još jednu lekciju iz engleskog jezika za drugi razred. Ja se zovem Rašeljka Budić i danas ćemo opet učiti engleski zajedno. Naša današnja tema je New Friends, novi prijatelji. Are you ready? Let's start, children! Nadam se da ćete na kraju današnje lekcije moći razumjeti opis prijatelja pri slušanju i čitanju, da ćete moći pisati kratke rečenice o svom prijatelju prema predlošku i da ćete moći opisati svog prijatelja u govoru. Za današnju lekciju trebat će vam bilježnica i olovka, računalo, tablet ili mobitel sa internetskom vezom, te čitač QR kodova. Let's start, children. Do you remember Timmy? Sjećate li se Timija? Na početku ove lekcije saznat ćemo nešto više o njemu. Vaš je zadatak slušati o Timiju i točno dovršiti ove rečenice tako da odaberete jedan od dva ponuđena odgovora. Timmy is a girl or a boy? He is 7 years old or 8 years old? He is funny and clever or he is funny and friendly? He likes football or he likes books? Are you ready? Let's go. Now listen carefully. Timmy is a boy. He is 8 years old. This year he is in grade 2. He is very funny and clever. Timmy likes football very much. Evo, nadam se da ste dobro slušali. A sada ćemo zajedno provjeriti. Let's check. Provjerimo tako da kažete svoje odgovore na glas. Timmy is a boy. He is eight years old. He is funny and clever. He likes football. Well done. Nadam se da ste ovo dobro riješili. Let's go on. Jeste li zapamtili kako možemo opisati neku osobu? Look at this clown. He is funny. On je smiješan. Look at this man. He is clever. On je pametan. Look at this boy. He is friendly. On je prijateljski. Look at this girl. She is happy. And look at this princess. She is pretty. Obratite pozornost na ove rečenice s lijeve strane i sa desne strane. Što primjećujete? U čemu je razlika? Nadam se da ste dobro primijetili. Sve rečenice s lijeve strane odnose se na mušku osobu, a sa desne strane na žensku. I zato, kada opisujemo njega, onda kažemo he, on, a kada opisujemo nju, žensku osobu, kažemo she, ona. And what's this, children? Što je ovo na slikama? Znate li reći neke od ovih riječi na engleskom jeziku? Ponovimo zajedno. Listen and repeat. Slušajte i ponovite za mnom. Animals. Flowers. Books.
Computer games. Drawing. Dancing. Sleeping. Riding a bike. A sada se, djeco, sjetite nekog svog prijatelja ili prijateljice i recite na glas što on ili ona voli. Dat ću vam primjer tako da ću prvo ja opisati nekoliko svojih prijatelja i prijateljica. Slušajte pažljivo. Listen carefully. He likes books. He likes drawing. He likes sleeping. She likes computer games. She likes riding a bike. She likes flowers. Sada je na vas red. Možete zaustaviti video i reći nekoliko rečenica o svojim prijateljima na glas. I sada je vrijeme za igru. Let's play. Ako unesete ovu poveznicu u tražilicu ili skenirate ovaj QR kod uz pomoć vašeg mobitela ili tableta, doći ćete do jedne igre u kojoj je vaš zadatak spojiti sliku i rečenicu na engleskom jeziku. Pri tome pazite na razliku između he i she. Sretno igranje igrice. Good luck! And let's go on. This is Timmy's school. And this girl here is a new classmate. Ovo je Timijeva škola, a ova djevojčica je nova učenica u Timijevom razredu. Pogledajte sada i poslušajte strip i pokušajte zapamtiti što više o novoj učenici. Let's go! Hello, are you a new classmate? Yes, my name is Mia. What's your name? I'm Timmy. How old are you, Mia? I'm 7 years old. How old are you? I'm 8. I like football very much. Cool. I like books and animals. Do you like apples, Timmy? Yes, I like apples. Great, I've got 2 apples. One for you and one for me. Thank you, Mia. You are a good friend. I tako su se Timmy i Mia sprijateljili. Nadam se da ste pažljivo slušali. Now look at this picture. Who is this? This is a teacher. This is Timmy and Mia's teacher. To je Timijeva i Mina učiteljica. Ona je njima zadala jedan zadatak. Look at the board. What is the task? Pogledajte ploču. Koji je to zadatak? Tako je. Dobili su zadatak izraditi poster na kojem trebaju opisati svog prijatelja. So children, let's help Timmy with the poster. Pomognimo Timiju sa posterom. So children, this is Timmy's poster. Koga je Timmy odlučio opisati na svom posteru? Yes, this is Mia. Kako ćemo pomoći Timiju? U njegovom opisu nedostaju neke riječi. And look. Here are the words. Evo tih riječi. Evo vaš je zadatak sada u bilježnicu prepisati ovaj Timijev poster i nadopuniti ga riječima koje nedostaju. To su sljedeće riječi u crvenom. Pretty, friend, books, 7, animals, new. Možete zaustaviti video i riješiti ovaj zadatak u vaše bilježnice, s tim da ako se nečeg ne sjećate, slobodno možete vratiti video i ponovo nekoliko puta koliko treba pogledati
Strip s Timijem i Mijom. Good luck! So, children, let's check now. Provjerimo. My friend. This is Mia. She is a new classmate. She is 7 years old. She is pretty and clever. She likes books and animals. Mia is a good friend. Nadam se da ste ovo dobro riješili. Također, provjerite jeste li sve riječi točno napisali. It's your turn now, children. Sad je djeca na vas red. Vaš je zadatak napraviti poster o svom prijatelju ili prijateljici. Na posebnom lijepom papiru nacrtajte svog prijatelja i opišite ga tako da dopunite ove rečenice riječima koje njega ili nju najbolje opisuju. Pazite da upotrijebite he za prijatelja, a she za prijateljicu. Ako želite dodati još neku rečenicu ili riječ, možete to slobodno učiniti. Pri izradi svog postera koristite ovu listu za provjeru kako biste provjerili jeste li sve dobro napravili. Ako vaš poster sadrži naslov, barem 4 rečenice i crtež, onda u stupac ispod yes stavite kvačicu put a tick. Ako to ne sadrži, ako nešto nedostaje, onda stavite x ispod no. Tako isto napravite sa sljedećim elementima. Ako ste točno prepisali riječi i rečenice, stavite kvačicu ispod yes, ako niste, križić ispod no. Ako ste točno upotrijebili he za njega, she za nju, kvačicu stavite ispod yes, ako niste, križić ispod no. Ako ste uvježbali opisati svog prijatelja u govoru i predstaviti ga, stavite kvačicu ispod yes, a ako niste, ispod no. A zatim sve one stvari pored kojih je bio križić, da niste dovoljno dobro napravili, vratite se natrag i prepravite, dopunite i ponovo uvježbajte. Kada ste sa svime gotovi, možete se snimiti kako predstavljate svog prijatelja i poslati snimku svom učitelju ili učiteljici. Pri tome možete zamoliti roditelje da vam pomognu. Sretno sa vašim posterima. Good luck with your posters. Do you like singing, children? I do. Let's sing. Završit ćemo današnju lekciju jednom lijepom pjesmicom o prijateljstvu. Make new friends, but keep the old. Sprijateljite se s novim prijateljima, ali čuvajte one stare. Možete otpjevati ovu pjesmicu na ovoj poveznici i nadam se da vam se lekcija svidjela, da ste lijepo naučili opisati svog prijatelja. Do sljedećeg puta, doviđenja. Goodbye, children. Goodbye.